Povodom Svetog Nikole, splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja posjetio je tri dječje ustanove u Splitu, Dom za djecu i mladež Maestral, Specijalni centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači te Centar za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj. Izaslanstvo Splitsko-dalmatinske županije predvođeno županom Zlatkom Ževrnjom i njegovim zamjenikom Lukom Brčićem obradovalo je djecu i mlade u trima splitskim dječjim ustanovama. Povodom Svetog Nikole donijeli su slatkiše, kolače, brojne darove, ali i financijsku ispomoć. Prvo su u posjet stigli Domu za djecu i mladež Maestral, koji prima oko 100 djece. Ravnateljica Edita Maretić kazala je kako će novčanu donaciju najvjerojatnije iskoristiti za ljetovanje i zimovanje djece. Podrškom županije, ali i grada Splita, čija je dogradonačelnica Aida Vatarello također bila u posjetu, Maretić je iznimno zadovoljna. Grad Split i županija prate naše programe i ja bi posebno istakla njihov senzibilitet za sve naše projekte koji su vezani za izlazak mladih iz sustava socijalne skrbi. Tako da svaka pohvala i gradu, kažem i Splitsko-dalmatinskoj županiji i velikom broju naših općina i gradova. Maretić je pohvalila i angažman županijskog tima za udomiteljstvo, dodavši kako je ove godine ukupno 10 djece otišlo na udomiteljstvo. Ove godine smo izdvojili oko 200.000 kuna, znači svakoj ustanovi po 10.000 kuna. I evo, kao što smo vidjeli, za najmlađe i nekako slatkiše, ono što njih posebno veseli, ali svakako i tijekom godine, znači županija skrbi o svim svojim ustanovama, uvijek nastoji pomoći u raznim programima i na taj način da olakšava život i rad ovih ustanova koje zaista imaju neizmjernu ulogu u našem društvu. U ime grada Splita dom je posjetila i dogradonačelnica Aida Vatarello. Grad pomaže i to nije samo, praznik je samo povod. Dakle, grad uvijek skrbi i za ustanove koje se nalaze na njegovom području i što se tiče djece i što se tiče Doma Maestrala i ostalih ustanova na području grada. Danas ste donijeli? Donijeli smo danas nešto novca i nešto slatkiša. Djeca se raduju, vidjeli ste i sami. Predstavnici županije i grada potom su posjetili Specijalni centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači. Ravnateljica centra Esmeralda Sunko ponosna je na činjenicu da njihov centar, koji radi od 1971. godine, trenutno skrbi za i odgaja 450 djece, mladih i odraslih, i to s isključivo intelektualnim poteškoćama. Sunko dodaje kako imaju dugo iskustvo i stručnost po kojoj su prepoznati u Hrvatskoj, ali i u cijelom svijetu. Današnji dan je jedan poseban dan za nas, za korisnike, s obzirom da je Sveti Nikola i koji donosi darove. Sveti Niko svijetom šeta i za svako dijete nađe stvarcu koju, pa tako je i ovom prilikom nam došli su nam dragi gosti. Do duše ne zovu se Nikole, ali su ih je Sveti Nikola poslao i to je naš župan Splitsko-dalmatinske županije i iz grada nam je došla gospođa Aida Vatarello. Ova ustanova je zaista izuzetno važna ustanova za odgoj i obrazovanje djece. Čuli smo od gospođe ravnateljice nešto više od 450, znači, djece i mladih, i to zauzima jedno prevažno mjesto i u našem gradu Splitu i u županiji. Evo, danas na blagdan Svetog Nikole htjeli smo donijeti nešto ovako malo veselja ovdje u ove prostore, ali i tijekom godine županija koliko može pomaže i ovoj ustanovi, pa samo se sjetih projekta rekonstrukcije školske dvorane koje koriste ova djeca, a čuo sam da koriste, to je dobro da koriste i drugi mladi ljudi. Nakon odgledane predstave koju su im priredili štićenici centra, predstavnici županije posjetili su i Centar za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj, čije su mališane također iznenadili slatkišima i darovima.